U većem dijelu Slovenije voda se počela povlačiti, ostavljajući za sobom veliku štetu. Zbog aktiviranih klizišta i uništenih prometnica više naselja još je uvijek odsječeno. Tisuće su evakuirane. Mariju s unucima, kćeri i zetom spašavali su kroz prozor na krovu kuće. S helikopterom, to je bila jedina rešito. Voda je bila 6-2 metra višija, tako redko smo mi učili. Rekla da sam najsrećniji čovjek na svijetu. Meni je šeledon spršlo za mano, da hiše ni već. Ampak sam da smo mi živi ustali. Moja unuknija je rekla, babi, ja sam premlada za umret. Broj poginulih u poplavama u Sloveniji narastao je na 6. Ljudi danas u svojim mjestima gledaju razmjere štete. Da, i da neko dođe pa da kaže jel možemo uopšte ovdje živjeti još ili. Sam poplav, spodi je poplavljen. Donji dio. Da, pa ta mulj, vidite. 3 dni spimo par prijateljca. Hoće li im i kada lokalne vlasti pomoći, još ne znaju. Ja upam da bo se tog da se malo na noge postaviš. Hrvatska je vlada danas održala telefonsku sjednicu na kojoj je donijela odluku o pružanju žurne pomoći poplavom pogođenim područjima u Sloveniji. Ministrica poljoprivrede zato se zahvalila i hrvatskim vatrogascima. Hvala vam lijepa na svemu što radite u svim ovim nepovoljnim događajima koji su zadesile Hrvatsku, ali isto tako što pružate nesebičnu pomoć drugim državama, našim susjedima koji se nose sa velikim posljedicama teških i nepredviđenih poremećaja u prirodi.